Poštovani kinolozi i svi ljubitelji pasa, veseli me što vam se ovom prigodom mogu obratiti i to upravo u vrijeme održavanja velikih međunarodnih izložbi pasa u Zagrebu. Tradicija zagrebačkih izložbi seže još u 1932. godinu kada je održana prva međunarodna izložba pasa. Danas su ove izložbe po broju izlagača najbrojnije u Hrvatskoj, a broj sudionika iz čak 37 zemalja najbolje govori o veličini manifestacije. Hrvatski kinolozi, objedinjeni u Hrvatski kinološki savez, već preko 120 godina brinu o uzgoju čistokrvnih pasa. Kroz svo to vrijeme njihov najvažniji zadatak bilo je očuvanje autohtonosti hrvatskih pasmina, na čemu treba iskreno zahvaliti. Hrvatska danas u svoju kinološku baštinu upisuje 6 pasmina pasa, od kojih je dalmatinski pas postao hrvatski brend prepoznatljiv u cijelom svijetu. Posebna mi je čast pozdraviti sve hrvatske uzgajivače i to u trenutku kada će se po prvi puta u sklopu ovih izložbi dodijeliti nagrade za životno djelo u uzgoju. Nagrađenim hrvatskim uzgajivačima iskreno čestitam, a svima koji će sudjelovati ovog vikenda na zagrebačkim izložbama želim uspješno izlaganje i ugodan boravak u Zagrebu i Hrvatskoj.